Poštovani gledatelji, dobar večer i dobrodošli u vijesti Dubrovačke televizije. Evo što slijedi. Za loše stanje drevnog Orlanda nije kriv zub vremena, nego sanacije naručene od bivše vlasti rađene navrat na nos, tvrdi jedan od restauratora. Gradonačelnik obišao gradilište u Usjeku ispod Minčete. Radovi gotovi do kraja veljače. U park Šumi Petka otvorena nova biciklističko-pješačka staza. Na graničnom prijelazu Karasović jučer nešto prije podne u automobilu albanskih nacionalnih oznaka tijekom obavljanja granične kontrole, policijski službenici policijske postaje Gruda i djelatnici mobilne jedinice carine pronašli su i zaplijenili 4,52 kg heroina. U automobilu kojim je upravljao 25-godišnjak uočeni su preinake u prostoru bočnog praga vozila u kojima se u 8 paketića nalazio heroin. Zbog sumnje da su počinili kazneno djelo neovlaštene proizvodnje prometa drogama, vozač i dvoje suputnika iz automobila, svi državljani Albanije uz kaznenu prijavu zadržani su u pritvoru. Procijenjeno je da bi ulične preprodaje i zaplijenjena droga dosegle iznos od preko 2 milijuna kuna. U neposrednoj blizini crkve Svetoga Vlaha već gotovo 600 godina ponosno stoji Orlandov stup. Naš Orlando i danas simbolizira slobodu, najdragocjenije blago nekadašnje republike. Pa iako spada među najviše fotografirane gradske spomenike, on je u fazi raspadanja. Na pitanje kako je došlo do toga te kako ga spasiti, odgovara restaurator Živo Dražić. Orlandov stup ima svoju burnu prošlost. Postavljen 1419. godine na glavnom trgu, kip je prvobitno gledao prema istoku. Godine 1825. stup se srušio nakon jedne oluje. Saniran je tada na način da je unutar njega ugrađena čelična šipka koja ga je trebala držati uzbramnog. S vremenom se pokazalo da ona razara kamen, tako da je 50. godina prošlog stoljeća krenula sanacija. Nesrušeni koraci koji su uslijedili, kaže dubrovački restaurator Živo Dražić, na koncu su ga dokrajčili. 2003. godine nadobudnom idejom tadašnje vlasti se radi na dodatnom pohrvačenju Dubrovnika i Orlanda, pa se postavlja enormno velika bandjera koja ga ugrožava, dovodi do progresa tih predpostojećih pukotina koje su de facto bilo u mirovanju svih tih godina. Onda krenula euforija, histerija obnove, napravio se projekt o kojemu bi se moglo dvojiti, govoriti je li bio dobar ili ne, da se po njemu radilo. Međutim, po njemu se nije radilo. Ubrzo nakon toga, dodaje Dražić, uslijedila je nova obnova. Sadašnji problem Orlanda je nekvalitetna obnova koja je vršena 2006. godine. Dakle, neprofesionalna, niti je išla po stavkama ovega projekta obnove. Novi udarac za Orlanda koji ga je treba učvrstiti zadan mu je nestručnim vodstvom, ističe te pojašnjava kako je njegov središnji kamen ugrađen krivo, odnosno dijagonalno, radi čega je stup prisilno potom izravnana, što je dovelo do novih pukotina i oštećenja. Tim više nikad neće moći biti dijagonoša, dakle da na njemu stoji standard da se i vješaju zastave. A po pitanju da li napraviti njegovu repliku ili ne, je moje osobno mišljenje, moj osobni stav da tu treba napraviti jednu sasvim novu skulpturu, dakle autorsko djelo nekog mladog umjetnika općenito, na zadanu temu Orlandovog stupa u Dubrovniku. Upravo ovu ideju Dražić vidi kao idealno rješenje za ovaj problem, a na pitanje gdje s Orlandom odgovara na dušu i savjest onih koji su ga uništili. Gradonačelnik Andro Vlahušić i pročelnik upravnog odjela za promet, stanogradnju i razvojne projekte Dinko Mirić obišli su Usjek ispod Minčete gdje su u tijeku radovi polaganja kabelskog raspeta Hrvatske elektroprivrede. Radovi u Usjeku trebali bi biti gotovi do kraja veljače. Djelatnici vrtlara dobili su zadatak urediti okoliš, a napravit će se i rekonstrukcija kamenih ploča te ribnjaka. Po završetku radova dionica ceste će se asfaltirati. U dogovoru s konzervatorskim odjelom i nadležnim ministarstvom razmotrit će se mogućnost stavljanja u funkciju starog otvorenog oborinskog kanala koji se proteže od Zagrebačke ulice do parkinga na Pilama kako bi se na optimalan način riješilo pitanje oborinske odvodnje od Ilijine glavice i Zagrebačke ulice do iza grada. Novu biciklističko-pješačku stazu u park Šumi Petko otvorio je gradonačelnik Andro Vlahušić, a svečanu vrpcu pomogli su mu prerezati učenici osnovne škole Marina Getaldića. U sklopu programa IPA Jadranske prekogranične suradnje te projekta Adria Movit, grad Dubrovnik dobio je prvu biciklističko-pješačku stazu. Sama ova staza što vi sad vidite, to je vrijednost 1 milijun i skoro 200 tisuća kuna.
Sve je sufinansirano od strane Evropske zajednice. Znači, grad je sudjelovao sa radnom snagom, zaposlenici, znači službenici grada, i možemo reći de facto da je to poklon gradu od Evropske zajednice. Staza je većim dijelom završena, no jedino što ostaje je završiti manji dio prema hotelu Palasu. Počinje se već u Gospinu polju i ide se od Gospina polja pa sve do hotela Palasu. Ovo je jedan novi sadržaj kako za građane grada Dubrovnika, tako i za sportaše. Ovo je najmekaniji dio za trčanje za atletičare u gradu Dubrovniku. Ovim projektom, dodaje Vlahušić, nastoji se što bolje povezati stambeno-turistički dijelovi grada. Ova staza je napravljena od prah tropskih biljaka i naš domaći kamen koji je u određenoj frakciji postavljen, on je potpuno ekološki, porozan, a kao što vidite može ići i protupožarno vatrogasno povozilo po njemu. Tako, to nam je dugoročni cilj, je da se i dalje te staze povezuju, da cijelo gradsko područje bude na neki način u biciklističkim stazama tamo gdje to dozvoljava. Sljedeći veliki projekt koji se planira provoditi su dvije slične staze u rijeci Dubrovačkoj. To je stari vodovod i stara štreka. To su tek dužine nekoliko desetaka kilometara. Imamo i lijepo riješeni križni put u Serpentine na Srđ. Projekt koji ćemo voditi u naredne 4 godine zovemo radno Grad u parku. Tako ističe Vlahušić, građani Dubrovnika od sada mogu koristiti moderno opremljenu biciklističko-pješačku stazu i uživati u prirodnim ljepotama grada. Na izbornoj skupštini vatrogasne zajednice grada Dubrovnika jednoglasno je za predsjednika izabran zamjenik gradonačelnika Željko Raguž, za zapovjednika Antun Grčić, dok su za članove nadzornog odbora izabrani Pero Violić, Miho Lazarević i Nikša Ivančević. Tijekom skupštine jednoglasno je prihvaćen prijedlog da se novo imenovano predsjedništvo više uključi organizaciju i rad vatrogasne zajednice grada Dubrovnika. U sklopu projekta Baština, pokretač razvoja zajedničke prekogranične aktivnosti između Dubrovnika i Boke Kotorske, na sveučilišnom kampusu održana je prezentacija pod nazivom Evropska unija i internacionalni standardi te metodologije u zaštiti i upravljanju prirodnom i kulturnom baštinom. Predstavljajući neke od rezultata projekta, na radionici se raspravljalo o komparativnoj analizi europskog zakonodavnog okvira vezanog za prirodne i kulturne krajolike, njihovu zaštitu, valorizaciju i gospodarsko iskorištavanje kako za Hrvatsku, tako i za Crnu Goru. Prikazana je odgovarajuća legislativa Europske unije koja uređuje ovo područje, što je u Hrvatskoj i u Crnoj Gori napravljeno sa stajališta nacionalne regulative, što sa stajališta regionalne i lokalne samouprave, i koje su preporuke za daljnji razvoj. Vrijedno samog projekta, ističe Vučković, je oko 4,2 milijuna kuna. Negdje 2,3 milijuna kuna za Crnu Goru i 1,9 nešto za Hrvatsku, za Dubrovačko-neretvansku županiju. Stručnjaci sa iskustvom u području zaštite i upravljanja prirodnom i kulturnom baštinom govorili su o različitim hrvatskim, međunarodnim i europskim dokumentima koji su iznimno bitni za našu županiju. Mi svaki put pošaljamo na 1000 adresa pozive. Niti naši iz društva arhitekata, niti iz komore arhitekata, niti ljudi koji inače dolaze na javne rasprave da bi kritizirali nešto, ne dođu ovdje da bi se upoznali u stvari s nečim što treba mijenjati. Važnost samog projekta sadržan je u samom naslovu Baština, pokretač razvoja, upravo iz razloga što Dubrovačko, kao i područje Boke Kotorske, svjedoči bogatim kulturnim, prirodnim i graditeljskim nasljeđem. Sa naše strane, dakle, u Boki Kotorskoj je činjenica da je nešto zaštićeno, da se nešto štiti, bilo kao prirodna ili kulturna baština, uglavnom se doživljava kao kočnica razvoja ili, kako se to danas moderno kaže, biznis barijera. Ideja i cilj samog projekta je pokazati kako kulturno i prirodno nasljeđe s obje strane i može i treba biti pokretač razvoja kako u Hrvatskoj, tako i u Crnoj Gori. Ustanova o kulturi Dom Marina Držića u posljednjih 6 mjeseci rada obara rekorde posjećenosti privlačeći posjetitelje zanimljivim programskim sadržajima. Prazan nije čak ni u zimskom periodu kada turista u gradu nema, jer cilj je radionicama i novim sadržajima Držića približiti građanima Dubrovnika kako bi spoznali život i djelo jednog od najpoznatijih renesansnih stvaratelja.
Dom Marina Držića za ovogodišnju se nacionalnu manifestaciju Noć muzeja posebno pripremao zanimljiv i bogat program, stoga je privukao rekordan broj posjetitelja. Dom Marina Držića je zaista pomno planirao zadnjih 4 do 5 mjeseci što i kako ponuditi u kući Marina Držića, kako bi na neki način i ljude upoznali i sa likom i djelom Marina Držića, što je u osnovom i jednako i misija i vizija ove kuće. Interaktivni kviz o poznavanju Držićeva života, izložba Stavite Držića u knjižnicu ili uživanje u gastrodelicijama iz doba renesanse samo je dio onoga što je obilježilo tu noć. A da i dalje u zimskom periodu dom bude posjećen, vodstvo organiziralo edukativne radionice za učenike osnovnih i srednjih škola. Uslikavamo znači na akrilnim bojama, na keramici, na vazama, oslikavamo grbove starih dubrovačkih obitelji. Imamo glazbenu radionicu u kojem također djeca uče o renesansnoj glazbi. Na trećoj radionici velik broj djece izučava odjeću iz doba renesanse, a publika će se imati priliku vidjeti u svibnju tijekom održavanja javnog sata. Osim ovako zanimljivih sadržaja, novosti i otvaranje mini muzejske suvenirnice koja je povećala prihode doma za oko 70%. Potreba zatim se jako ukazala, kad posjetitelj dođe, on želi zaista ponijeti jedan suvenir koji je zaista isključivo vezan za ovu kuću. Zbog svega ovoga, Matić smatra kako dom ovog najpoznatijeg hrvatskog komediografa i književnika može ostati samostalna ustanova, izdvojena iz sastava dubrovačkih muzeja. Sve se veća pozornost pride i neafirmiranim umjetnicima, što je u posljednjih 6 mjeseci uz unapređenje tehnologije privuklo gotovo 7000 posjetitelja više, no Matić ne pripisuje zasluge sebi, već skromno kaže kako on samo radi ono što voli. Ja sam ponosan kao pripadnik mlađe generacije da mogu unijeti malo novog duha i malo tehnoloških inovacija. Uskoro je u planu i snimanje filma kako bi se još više pronio glas o životu i dijelu ovog poznatog renesansnog komediografa i književnika. U taverni Hotela Petko priličena je humanitarna akcija sportske zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Kuhari sportaši pripremili su zelenu menestru, a prihod namijenili udruzi slijepih grada Dubrovnika. 45 kuna za pjat bogate menestre bila je ideja županijske zajednice športova koja je organizirala ekipu kuhara sportaša koji znaju baratat kuhačom. Sudjelovali smo na festivalu zelene menestre već 2 godine. Prvi put smo bili 5 i ove godine smo drugi, osvojili smo, vamo kazati, srebrnu plaketu. Drugo mjesto osiguralo im je novčanu nagradu s kojom su kupili sastojke za današnji objed. Namjeravamo napraviti ručak humanitarnog karaktera, dakle da svi probaju, vamo kazati, srebrnu zelenu menestru. Nije bilo lako, kažu, sastaviti pobjedničku ekipu. Slavica Kuzmanić, olimpijka, vrhunska odbojkašica, Ivo Dragić, rukometaš, Mato Beus, nogometaš, Darko Kunce, košarkaš, Pero Mladin, nogometaš, Mišo Grkeš, malo nogometaš, dakle, jedna vrhunska momčad, moja malenkost, Davor Gustanić, rukometaš. Dakle, skupili smo se jer smo dobra klapa, dobro smo društvo i znamo dobro kuhati, što smo i potvrdili. Današnji humanitarni objed nisu pripremali bez vrhunske stručne pomoći. Bilo bi nam drago da ovo postane jedna lijepa tradicija i da se na ovaj način stari dubrovački županijski sportaši nastave družiti. I zaista, bivši malonogometaš u ovoj priči, glavni kuhar u Tančine je pojasnio koji sastojci pripadaju tradicionalnoj menestri. To je naša primorska menestra koju nema patata. Ovdje smo stavili još malo patata, tako da ovi konavljani budu zadovoljni konavoljski sportaši, jer oni su naučili jest menestru sa patatama. A mesa ima otprilike ovdje na jedno 20 kila mesa, ima 20 kila kupusa, otprilike, takav je omjer. Uz iče i vrhunsko piće nezaobilazna je bila pjesma, gdje ima pjesme, ima i veselja, tako da je akcija spojila ugodno s korisnim. Sutra nas očekuje toplo i promjenjivo vrijeme uz dosta oblaka, a moguća je mjestimična kiša s pljuskovima. Puhat će umjereno jako jugo koje će tijekom dana oslabjeti. Temperatura zraka od 9 do 16 stupnjeva Celzijevih. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednih vijesti Dubrovačke televizije. Podsjećamo kako svim novostima možete pročitati na našem portalu dutv.hr. Lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri.